Cijenjeni gledatelji, dobrodošli u emisiju Učitelji, nastavnici, profesori. Ovaj tjedan ugostili smo učiteljicu razredne nastave Snježanu Relotu, koja u osnovnoj školi Vladimir Nazor u Trenkovu vodi svoju šestu generaciju učenika. Gospođo Relota, dobrodošli. Hvala, dobro vas našla. Učiteljica ste prvom razredu koji broji 15 učenika. Broj djece svakim danom sve je manji. Kako je bilo nekada predavati u većim razredima, a kako je danas? Znači li da je lakše raditi ako je u razredu manje djece? Pa zapravo ne mogu reći da sam ja tijekom svoga rada imala nešto mnogobrojne razrede kao u nekim većim školama, jel? Do sada najveći broj koji sam imala u razredu je 29 učenika i tada je od tih 29 učenika jedan učenik imao individualizirani pristup. Naravno da je bilo teško. U takvim situacijama najteže je zapravo u prvom razredu, kada svakom učeniku treba individualno pristupiti. Oni su mali, tek došli u školu, znači prvi razred. S 15 učenika mi je zaista puno lakše, to je trenutno najmanji broj učenika koji imam tijekom svih ovih šest, koliko smo rekli, generacija, jel? Možem se više posvetiti pojedinačno, znači mogu češće pregledati bilježnice, uočavati njihove pogreške, pravovremeno reagirati. Zapravo je sve lakše, od rasporeda klupa do, ne znam, organiziranja kojekakvih radionica. Jedan od zadataka učitelja je i odgoj djece. Jeste li kad morali preuzeti i onu odgojnu ulogu za koju su zaduženi roditelji? Pa da, zapravo škola je druga kuća. I učim djecu, kako smo mi jedna velika obitelj, ja sam učiteljica, ali sam ujedno i roditelj. Kada malo bolje razmislite, zapravo, niti jedan roditelj sa svojom djecom ne provede dnevno intenzivno 5 sati kao što ja provedem sa školskom djecom. Dakle, sigurno da ima takvih uloga i to prečesto. Ja ih učim kako trebaju prvenstveno poštivati sebe, znači, odnos prema sebi, zatim prema drugim učenicima, prema djelatnicima i prema odraslim osobama općenito, kako treba poštivati različitosti, jer mi nismo nitko isti. Znači, ne moramo, niti želimo isto misliti. Postoji li nešto što vas smeta u školstvu? O, mnogo što me smeta u školstvu. Ne znam odakle bi zapravo krenula, pa ću krenuti ovako. Slika školstva je promijenjena i to u negativnom smislu. Škola je, više nije ono što je nekada bila, ali to ne znači da je nekada bilo sve dobro, da se razumijemo. Umjesto da se radilo na ispravljanju onoga lošega, učinilo se još gore. Naime, prosvjetni djelatnici i škola uopće su u današnje vrijeme degradirani u društvu i što je najgore omalovažavani i od strane roditelja i od strane učenika. Danas nam svatko može ući u školu i verbalno ili čak i fizički napasti učitelja, nastavnika, profesora, kako god hoćete. Zašto? Zato što je njegovo dijete dobilo slabu ocjenu ili je dobilo nekakvu pedagošku odgojnu mjeru za koju roditelj smatra da to njegovo dijete nije zaslužilo. Danas se više vjeruje djeci nego učiteljima, a djeca to naravno mudra su pa iskoriste. Učitelji uopće nisu zaštićeni. Ja ne kažem da učitelj uvijek u pravu i mi smo ljudi i mi griješimo, naravno, ali zato postoji razgovor. Mislim, u samom školstvu, bar što se toga tiče, vrlo je bitna suradnja roditelja, ali ne znači da je tu sada i društvo zakazalo. Je, u nekoj mjeri, ali nije u potpunosti zakazalo, je li tako? Ali je zakazalo u onom pogledu što su degradirani učitelji u društvu, što nemaju apsolutno nikakve zaštite i što svatko može doći i učiti ih, primjera radi. Kod mene znaju doći roditelji pa kažu, ja učiteljice, mi to tako nismo učili. Ja sam svom djetetu pokazala, a vi kažete da to nije dobro. Pa ja ne želim nikoga vrijeđati. Ali valjda nakon toliko godina školovanja, edukacija, radnog iskustva, pa ja mislim da malo više znam o svom poslu od njih, jel? To je jedna od stvari koja me zapravo smeta u školstvu. Vrlo često čujete priče kao ono, šta se oni bune, koliko rade, toliko imaju i plaću, te imaju zimske praznike, te imaju, ne znam, ljetnje praznike. Oni zapravo ni ne znaju da tijekom tih zimskih praznika mi uglavnom imamo edukacije i seminare. A tijekom ljetnih praznika mi smo u školi
i sređujemo dokumentaciju, ili ako nismo u školi, tu istu dokumentaciju nosimo svojim kućama. Međutim, ima još jedna stvar. Mi nemamo pauze, one kao u drugim, ne znam, organizacijama što imaju onih pola sata pauze. Mi tih pola sata je nama uračunato u zimske praznike. Znači, mi zimske praznike imamo seminare i uračunate su nam te pauze, a prilikom ljetnih praznika mi imamo onoliko dana godišnjeg odmora koliko nam je predviđeno po godišnjem kolektivu, jel? Kako komentirate ovogodišnju promjenu udžbenika? Moje mišljenje je kako bi ja osobno mogla raditi i bez udžbenika, nisam nikad probala, možda i ne bi mogla, ali kažem. Naravno da je puno lakše i jednostavnije kada imamo udžbenike. Velika većina udžbenika, bar u razrednoj nastavi, su zapravo radni udžbenici i stoga roditelji svake godine moraju iznova kupiti te udžbenike. Naprimjer, tu se nalaze iz matematike i udžbenik i radna bilježnica i zbirka, sve dakle moraju novo kupovati svake godine. U hrvatskom jeziku radne bilježnice, u prirodi i društvu radne bilježnice, u hrvatskom jeziku čak čitanke ne, ali udžbenike neke nakladničke kuće, udžbenike iz jezika i to moraju, jel? Ima jedna druga stvar koju želim naglasiti. Učenicima i nastavnicima se nudi jako puno dodatnih sadržaja u vidu nekakvih listića. Ja osobno to izbjegavam. Zašto? Drugi učitelji to uglavnom koriste. Upravo radi toga što djeci dajemo sve na tanjuru. Dakle, ili dopuni rečenicu, ili ovo zaokruži, oni vrlo malo pišu. Vrlo često ćete i vi čuti, ili ste već čuli, rečenicu kako su nam djeca nepismena. Pa i ne bili nepismeni ako tako malo pišu. Vodite plesnu skupinu i rado primate studente na nastavu. Koliko ste do sad imali pripravnika i što vas motivira na rad s mladima? Što me motivira, s tim ću početi. Pa zapravo davno sam i ja bila student pripravnik, ali se i danas vrlo dobro sjećam kako je to kada s predavanja uđete u razred gdje vas onako nestrpljivo očekuje i gleda 20 učenika. A vi, što od straha da ne pogriješite ili nekako, ili te nove uloge u koju ste vi zapravo zapali, ne znate ni kako se zovete, a kamoli kako početi sat. Dakle, to mi je motivacija. I još jedna motivacija mi je ta što ja kad sam došla ovdje u školu gdje sada radim, uglavnom su sve bile starije kolege, mogu reći da su već sad odavno u mirovini. Ja sam bila dakle nova, mlada, i bojala sam se bilo što pitati kako ne bi ispala glupa. E, zato ja sad svojim studentima, pripravnicima, čak i učenicima, naglasim u samom startu da ne postoji glupa pitanja. Dakle, pucajte, zato jesam tu, ako je ikako moguće, pokurati, savjetovati, pomoći onoliko koliko znam. Gospođo Relota, došli smo do kraja emisije. Hvala vam na gostovanju. Kao današnju gošću predložio vas je Zvijezdan Marijanović, profesor glazbene kulture. Koga ćete vi predložiti za sljedeću emisiju? Ja bih predložila jednu svoju prijateljicu i kolegicu koju sam upoznala prije nekoliko godina, a upravo bi je predložila iz tih razloga što smatram da je onako jedna od vrlo dobrih učiteljica i uz to još osim tog učiteljskog posla ona radi još i neke dodatne poslove. Vrlo je dakle svestrana, zanimljiva, vrijedna, marljiva, kako god hoćete. Stoga ću predložiti gospođu Mariju Knajs. Hvala vam na prijedlogu. Hvala i vama što ste me pozvali u vašu emisiju. Cijenjeni gledatelji, pratite nas i za tjedan dana. Lijep pozdrav!